njegova ostvarenja, vodi se kao što su se vodile famozne financije jedne tvrtke o kojoj puno pričamo u proteklih nekoliko godina, a to je friziranje i umjetno prikazivanje brojki koje se nikada neće ostvariti. Kao što smo već i konstatirali kada smo raspravljali o rebalansu proračuna i kod ovoga izvještaja, kod ovoga polugodišnjeg izvještaja, mi možemo vidjeti da ponovo dominiraju tri elementa. A to su precijenjeni prihodi, podcijenjeni rashodi i jedan sveprisutni, kronični nedostatak novih i zdravih investicija koji su neophodne za jedan kvalitetan razvoj grada i jedan zdrav priljev kapitala. Umjesto toga, ponovo, umjetno napumpani, maskirani rast prihoda. Na prvi pogled situacija izgleda dobro. Zašto? Zato što papir trpi svašta, ali ovdje možemo vidjeti kako imamo suficit od 800 milijuna kuna, odnosno oni koji su pisali ovaj izvještaj žele da mi mislimo kako postoji suficit od 800 milijuna kuna, ali kada pogledamo i analiziramo primitke od financijske imovine i zaduženja, vidimo kako su oni ostvareni u iznosu većem od 580 milijuna kuna, što znači preko 63% od planiranog u 2022. i čak 5 puta više od onoga što smo imali u 2021. Dakle, suma sumare ovoga izvještaja je da jedno što im dobro ide je novo zaduživanje grada Zagreba. Dakle, to su sve umjetno stvoreni podaci. Obično naklapanje, kao što je neki dan i naklapala i sramotila i sebe, i stranku, i struku iz koje dolazi. Ivana Kekin kada je izjavila da je nova ravnateljica kliničke bolnice Sveti Duh u samo 6 mjeseci ostvarila rekordne financijske uštede. Pritom, svjesno zanemarila i zatajila kako je država ubacila u sve kliničke bolnice, u sve bolnice u Republici Hrvatskoj, pa tako i kliničku bolnicu Sveti Duh, vrlo, vrlo obilna financijska sredstva. Država je ponovo napravila ono što mi u liječničkim krugovima i menadžmentu u zdravstvu govorimo, sanaciju.